Gledate specijal, večeras gost, gospodin Živko Budimir, predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine. Gospodine Budimire, govorili smo o rekonstrukciji vlade, ostalo još dva pitanja iz ovog seta. Prvo, je li to sve radite i kočite rekonstrukciju da bi ostali predsjednik Federacije BiH? Ja ne doživljavam sebe kao kočničara u bilo kojem procesu. Ja sebe zaista doživljavam kao osobu koja na poziciji na kojoj jeste odgovorno obnaša svoju dužnost. A ta dužnost jeste prije svega štititi Ustav, zakone, procedure. Ponavljam to, ne znam više koji puta, jer to zaista jeste tako. Pa evo, recite mi, kako bi to izgledalo da je tada, nakon što je onakvim ilegalnim ili nelegalnim sazivanjem parlamenta od strane četiri stranke, bez domova, bez klubova, izvršena smjena rukovodstva parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i da je to takvim ostalo. Kakva je to poruka onima koji dolaze na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini? Kakva je to poruka prema ljudima koji ovdje žive? Ako ne postoji obveza prema nama koji smo u politici najistaknutiji, koji trebamo uređivati političke odnose u ovoj zemlji, da se mi pridržavamo Ustava, zakona koje donosimo, uzgred rečeno, mi ih i donosimo u parlamentu. Pa to je poruka da ova zemlja nije demokratska zemlja, da je to zemlja u kojoj ne vladaju zakoni, da je to zemlja u kojoj vlada potpuna ili anarhija ili tiranija. A ja, vjerujte mi, ne želim živjeti u zemlji u kojoj vlada tiranija ili anarhija. Kada već govorite o porukama, kako komentirate poruke američkog ambasadora i predstavnika Europske unije u Bosni i Hercegovini, a upravo vezano za rješavanje pitanja krize vlasti? Ja se potpuno slažem sa tim porukama i sa njihovom idejom, da, odnosno tezom da je kompromis i dogovor jedini put ka iznalaženju rješenja. Ovdje samo moram jedan mali dodatni komentar. Moglo bi se steći dojam kao da je kroz tu poruku da su dvije strane u ovom procesu, s jedne strane četiri političke stranke koje čine ovu četvorku ili novu takozvanu parlamentarnu većinu, a s druge strane predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine. To je nešto što želim pojasniti i mislim da to nije takvim, jer u ovoj političkoj situaciji koja jeste prisutna u Federaciji Bosne i Hercegovine, strane su svi oni koji su u ovom trenutku i u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine i u vladi, kompromis i dijalog se mora voditi, odnosno dijalog se mora voditi između svih sudionika tog procesa i kompromis se mora tražiti između svih. U tom kontekstu ova kohabitacijska vlada koju smo spomenuli, smatram da je jedino pravo i pravično rješenje, odnosno možda najbolje rješenje. Zapravo to bi zadovoljilo sve aktere političke scene u Federaciji BiH. Ako pod akterima podrazumijevamo sve one koji na neki način imaju mehanizme, sve političke stranke, koji imaju mehanizme koji su prisutni u procesu konstituiranja vlade, promjene vlade, onda da. Da li bi tada podržali da Nermin Nikšić ostane i bude novi mandatar? Neozbiljno bi s moje strane bilo kada bih ja u jednoj ovakvoj emisiji davao poruke bilo kome. Nemam ih namjeru davati niti drugim političkim strankama, posebno ne predsjedniku vlade, s kojim sam dugo vremena imao korektne odnose. Mislim da i sada u ljudskom smislu predsjednik vlade, gospodin Nikšić i ja, nismo zaratili. Nema personalno ništa. Ja osobno barem nemam ništa protiv gospodina Nikšića. Mislim da nema ni on personalno ništa protiv mene. I ne bih mu slao takve poruke, ali u toj situaciji predsjednik federacije zajedno sa dopredsjednicima, kao i u ovoj, jeste jedan od faktora s kojim se treba dogovarati. Pogrešna je teza koja se pokušava plasirati da je predsjednik vlade mandatar. Nije on mandatar. Poznato je ko sastavlja i kako vladu federacije. Dakle, rješenje postoji, što je najvažnije. Svakako morat ćemo doći do određenog rješenja. Bilo bi dobro da do tog rješenja dođemo što prije i da ono bude najkvalitetnije rješenje ne za političke stranke, nego da ono bude najkvalitetnije rješenje za Federaciju Bosne i Hercegovine. Upućeni tvrde da je vrlo lako doći do rješenja ukoliko samo dva čovjeka sjednu za isti stol. Vi i lider HDZ-a BiH, gospodin Čović, koji ne želi da sjedne. Pa da li bi to dovelo odmah do rješenja? Ne znam da li bi dovelo do rješenja, ali bi svakako omogućilo ovaj proces o kome govori
ovo obraćanje iz predstavništva Europske komisije, Američkog veleposlanstva, a to je da je razgovor, dijalog, odnosno i kompromis jedini put ka traženju rješenja. Kad je reč o inicijativi američkog ambasadora rekonstrukcija federacije, kakav je vaš stav? Podržavam nastojanje da se dođe do promjena u Federaciji Bosne i Hercegovine. Bio bih sretniji ili sretan da to uključuje i promjene na razini države Bosne i Hercegovine, jer činjenica je da imamo nefunkcionalnu državu, da imamo asimetriju u okviru Bosne i Hercegovine. Činjenica je da imamo velikih problema u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali ne vidim ja da su ni u Republici Srpskoj baš puno manji. Imamo jako veliku glomaznu administraciju u Federaciji Bosne i Hercegovine. Međutim, neki dan naiđoh na jedan podatak koji nisam provjerio, odmah moram reći, da broj uposlenika u javnom sektoru u Republici Srpskoj nije manji nego u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pa si onda postavljam pitanje zbog čega je to onda administracija u Federaciji Bosne i Hercegovine glomazna, a u Republici Srpskoj nije. Federacija ima ovakvu organizaciju kao posljedicu Voštonskog sporazuma, Ženevskih dogovora, Rimskih dogovora i ona je trebala omogućiti jednakopravnost naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Koje je to najbolje rješenje prema vašem mišljenju koje će zadovoljiti i Hrvate prije svega u Bosni i Hercegovini, ali samo da završim ovu misao. Znači, kroz činjenicu koju smo konstatirali i danas u ovoj emisiji, a koju izgovaraju svi relevantni politički subjekti hrvatskog naroda, međunarodni subjekti, a u zadnje vrijeme čak i politički subjekti iz bošnjačkog naroda, kako hrvatski narod stvarno nije jednakopravan u Federaciji Bosne i Hercegovine, to onda možemo zaključiti da sadašnji ustroj Federacije Bosne i Hercegovine nije ispunio zadaću čak ni u tom dijelu u kome treba omogućiti jednakopravnost naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kad podvučete crtu, trebalo bi onda znači suma sumarum biti treba mijenjati nešto. I u tom kontekstu ja zaista podržavam ovu aktivnost. Šta biste vi promijenili? Šta biste vi ukinuli kantone, ostavili neke nove rješenje? Nažalost, mi nismo. Politička situacija u Bosni i Hercegovini nije željoteka. Ja znam što bih ja želio i mislim da bi na taj način... Dobro, što je realno sprovodivo, a što bi prema vašem mišljenju za hrvatski narod bilo dobro rješenje? Imamo dvije opcije o kojima se razgovara, što je realno provedivo. Treća opcija koja je također došla do mene jeste ukidanje entitetske razine u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nije izvedivo odmah, moramo reći, iz tog razloga što to podrazumijeva promjenu Ustava Bosne i Hercegovine, a Ustav sad ne možemo mijenjati u tom kontekstu. Prema tome ostaju dvije varijante, ugrubo rečeno, koje imaju raznih podvarijanti kasnije, ali se one mogu svesti na dva razmišljanja ili dvije teze. Jedna je ukidanje u potpunosti kantonalne razine, gdje ja opet a priori neću reći to ne valja i to ne bi trebali, iako ima onih koji tako nastupaju jer kažu u ovom trenutku županije su ili kantoni jedina razina na kojoj se hrvatski interesi štite kako tako. Kažem, o takvoj jednoj varijanti možemo razgovarati uz sljedeće principe. Prvo, utvrditi jasne i precizne mehanizme zaštite nacionalnih interesa na entitetskoj razini. I drugo, određene nadležnosti koje sada imaju kantoni, odnosno županije, prenijeti na općine, a posebno koje omogućavaju upravo ono što su trebale omogućavati županije, a to je jednakopravnost naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Druga varijanta jeste ukrupnjavanje županija ili kantona. I ona zavrijeđuje također jednu kvalitetnu analizu, posebno u smislu osvrta na to kakve bi to imalo posljedice po jednakopravnost Hrvata. Ja ovdje težište u svojim razmišljanjima i razmatranjima posebno stavljam na hrvatski narod u središnjoj Bosni, jer došli su do mene nekakvi prijedlozi koji predviđaju promjenu sadašnjih granica Srednjebosanskog kantona, gdje bi se jedan dio tog kantona pripojio Sarajevskom kantonu, jedan dio Zeničko-Dobojskom kantonu. I onda bismo došli u situaciju da bi kao i u Tuzlanskom kantonu, u ta dva ili sva tri kantona, hrvatski narod i u brojčanom smislu bio potpuno marginalan, gdje bi onda i ovo što sada imaju Hrvati Središnje Bosne postalo još lošije u realizaciji. Evo i na okruglom stolu u Posavini na kome sam bio u petak, ja sam rekao u Tuzlanskom kantonu imamo eklatantan primjer nepoštivanja Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, gdje su i predsjednik vlade i predsjednik Skupštine kantona iz istog naroda. Pa onda imamo situaciju koja je meni ne samo teško objašnjiva
i teško prihvatljiva, nego koja je potpuno iracionalna, a to je da nemamo u osnovnim i srednjim školima ni jednog ravnatelja nebošnjaka. Evo, čak ovdje kažem, ne kažem nema ni jednog Hrvata ravnatelja, nego nema ni jednog nebošnjaka. Pa se to onda pravda time kako neka vijeća roditelja biraju i postavljaju ravnatelje u školama. Pa gledajte, smiješno je to u jednoj ovakvoj složenoj nacionalnoj zajednici dovesti se u takvu situaciju. Pa normalno da će onda vijeća roditelja koja su 90% bošnjačka izabrati samo bošnjake za ravnatelje i osnovnih i srednjih škola. Prema tome, ja zaista ne bih nikada pristao na to da u tom procesu rekonstrukcije federacije još jednu veliku skupinu Hrvata koja je sada se nalazi i u organizacijskom, a i u drugom smislu u okviru Srednjebosanskog kantona ili Srednjebosanske županije, da ih dovedemo u istu poziciju u kojoj su Hrvati u Tuzlanskom kantonu. Imamo evidentan problem ili pitanje Posavske županije ili Posavskog kantona, gdje također nemamo, ja ne vidim još uvijek, adekvatno rješenje što uraditi ako imamo tezu ili stav da tako malobrojan kanton ili županija ne može ostati. Što onda uraditi sa Hrvatima, odnosno što će biti sa Hrvatima u Posavskoj županiji ukoliko se oni pripoje Tuzlanskom kantonu? Na to nemam adekvatne odgovore, nemam adekvatna rješenja ili barem oni koji prave takve kombinacije ne nude adekvatne odgovore.